Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas vam predstavljam 5 neobičnih činjenica o državama. Kiribati je jedina zemlja na svijetu koja se prostire preko 4 hemisfere. Kako se Kiribati sastoji od mnoštva raspršenih pacifičkih otočića, tako pokriva sve hemisfere, istočnu, zapadnu, sjevernu i južnu. Niue dozvoljava plaćanje kovanim novcem s Disneyjevim likovima. Malena pacifička država, koja broji nekih 1200 stanovnika, jedna od najudaljenijih država svijeta. Vlada ovog atola, tj. države, i dalje je usko povezana sa novozelandskom vladom, čiji je dolar zapravo važeća moneta na otoku. I upravo su novozelandskoj kovačnici novca izrađuju kovance s Disneyjevim junacima, čija vrijednost zapravo iznosi $25, a prava je vrijednost mnogo viša, od kojih zlatne kovance dostižu vrijednosti do $40.000. Etiopija zaostaje za ostatkom savremenog svijeta za čitavih 7 godina. Zbog snažnog utjecaja koptske pravoslavne crkve u Etiopiji se još uvijek vrijeme računa prema crkvenom kalendaru, nastalom u 16. stoljeću. Tada je, naime, u većini kršćanskog svijeta promijenjeno mišljenje o pravom datumu rođenja Isusa Krista, ali u Etiopiji se vrijeme računa prema originalnom datumu, pa je tako u Etiopiji dolazak novog milenija proslavljen 2007. godine. Grenlandski nogometni klubovi ne mogu biti članovi FIFA, jer na Grenlandu ne može narasti trava, odnosno u ovom slučaju nogometni travnjak. Zbog klimatskih uvjeta, radi kojih je Grenland većinski dio godine prekriven ledom, jednostavno je nemoguće uzgojiti dovoljno trave za jedno nogometno igralište. Nauru nema glavni grad. Pacifička otočna država nema glavnog grada, iako mnogi Yaren distrikt smatraju glavnim, jer je u njemu smještena većina vladinih ureda, a i njegovi se stanovnici smatraju najdebljima na svijetu.